Tražite štimer? Ja sam Kristina iz Music Maxa i predstavit ću vam danas Flight FTC uglašivač ili kako bi mi popularno rekli tuner. Znači Flight FTC je kromatski štimer, što znači da možete štimati ukulele, bas gitaru, violinu, bilo koji instrument. Vrlo je jednostavan za korištenje, ima ovu clip-on kvačicu. I znači, samo prikvačite na glavu instrumenta, upalite i štimate. Znači, možete mijenjati smjer da bude prema vama ekran ili kako želite. Znači, ako štimamo ukulele, postoji posebna opcija gdje gore odaberete koji instrument štimate. Evo ga, recimo ukulele. Znači, pokazuje vam smjer strelica u kojem da li trebate zategnuti ili otpustiti žicu. Ono što je zanimljivo, možete mijenjati čak i frekvenciju, znači pritiskom na ovaj gumbić mijenjate željenu frekvenciju. Više informacija možete dobiti na www.musicmax.hr.